predstavnici ovih udruga koje organiziraju današnji događaj najavit će 5 tema iz takozvanog predizbornog aktivističkog inventara za Europsku uniju do 2020. Na tome će se temeljiti i pitanja kandidatima. Ono što mi tražimo od naših zastupnika, ali od svih zastupnika u Europskom parlamentu je da nakon 5 godina mandata njihovog u Europskoj uniji, u svakoj zemlji članici imamo veće, više razine zaštite ljudskih prava i sloboda, manjinskih prava. Želimo manje diskriminacije nakon 5 godina. Također želimo manje ksenofobije u Europskoj uniji, ali želimo više solidarnosti, više zaštite slabijih u Europskoj uniji. U tom smislu želimo novo lice Europske unije, Europsku uniju koja će biti vođena od strane građana, a ne isključivo od strane korporacija. Hrvatski laburisti se zalažu za napredak tih prava i zalažu se za veće učešće građana, pojedinaca u odlučivanju Europskom unijom. Naravno da u zadnjih 6 godina sa rastom ekonomske krize ili izlaskom iz ekonomske krize, da su ove poštivanja ljudskih prava nekako pala u drugi plan, a fokus je stavljen na čisto robovanje brojkama, statistikama, i kad robujete brojkama i statistikama i samo mjerama štenje, naravno da se ljudska prava u svakim danom sve više smanjuju. Dakle, apsolutno podržavam i u programu socijalista demokrata u narednom razdoblju će biti iznad svega vraćanje onome na čemu Europska unija i treba biti. Mi, dakle, i dalje želimo raditi još intenzivnije u biti na zaštiti azilanata, što je jedno vjerojatno od gorućih pitanja s obzirom da je Europa sa svim svojim izazovima postala jedna od prvih destinacija, osobito područje Sredozemlja. Za nas je sigurnost na internetu jedno isto od osnovnih prava, zaštita prava građana na slobodu izražavanja. To je isto tako stvar za koje definitivno treba poraditi dalje, i osobito na provedbi i kontrolnih mehanizama, da li zemlje članice unutar svog pravosuđa provode zaštitu interesa svojih građana i svojih manjina. Tu se prvenstveno odnose, dakle, na prava, referendumska pitanja, LGBT zajednica, dakle, Roma i svih ostalih. Naravno da se zalažemo za jačanje razine ljudskih prava. Ja smatram da je prilikom svake smjene vlasti potrebno ta ljudska prava pomaknuti za jedan stupanj na više. Znači, tu je odgovornost, ne radi se tu samo o Europi, radi se i o vlastima na nacionalnoj razini. Mi smatramo da se ne smije raditi nikakva hijerarhija među ljudskim pravima i smatramo da socijalna prava i radna prava nisu važnija ili manje važna od drugih ljudskih prava, da su ljudska prava i sva ljudska prava moraju biti jednako zastupljena u Europskom parlamentu na svim razinama. Socijalna politika na europskoj razini postaje sve važnija, ne samo sve važnija, nego i nužna. Naime, uslijed globalizacije i liberalizacije tržišta kapitala, nacionalna država gubi snagu da učinkovito regulira tržišta, da zaštiti građane od porasta siromaštva i nejednakosti, a istovremeno nismo na europskoj razini razvili potrebne mehanizme solidarnosti i socijalne zaštite. Bez takvih mehanizama na europskoj razini, europska integracija samo pojačava pritisak na socijalnu i egzistencijalnu nesigurnost, od kojih bi nas zapravo trebala zaštititi. Europski projekt, dakle, nema smisla ako vodi međusobno nadmetanju umjesto suradnji na rješavanju zajedničkih problema. U svakom slučaju smo za socijalni dijalog. Vrlo je bitno da učimo iz primjera i prakse drugih država koje to rješavaju u Europskoj uniji. I iskreno, nismo zabrinuti za mladu i kvalificiranu radnu snagu, nego smo zabrinuti za sve one koji nemaju dostupno sekundarno i tercijalno obrazovanje, jer će oni biti najteži za poslu. Samo mjere štednje neće doprinijeti ništa. Zato sam malo prije spomenuo porez na financijske transakcije, koji bi sigurno napunio proračune država, a istovremeno utjecao i na porezno rasterećenje samih građana. I pored toga, jedna stvar koju ćemo naravno još više potencirati i pričati u parlamentu, a to je borba protiv poreznih oaza, jer sama činjenica da se jedan 7-godišnji proračun Europske unije u jednoj godini izađe iz zemalja, barem da se 1% tog novca vrati u državne nacionalne proračune, koliko bi se novce mogao potrošiti upravo za ovaj problem. To je jedan od uspjeha Saveza progresivnih socijalista i demokrata, bez obzira što nismo bili u većini u parlamentu kad se donosila i predlagala ta odluka.
iznosi 6 milijardi eura, naravno da to nije dovoljno, jer su neke izračuni kazali da bi barem 20 milijardi eura trebalo izdvojiti za jamstvo za mlade. Podržavam da se to izuzme iz izračuna deficita. Zalažemo se za uvođenje transnacionalnih kolektivnih ugovora i minimalne nadnice, odnosno minimalne plaće na cijeloj razini Europe, i smatramo da je stup socijalne pravde i poštivanja društvene pravde izuzetno važan, jer bez njega nema nikakvog održivog razvoja Europe. Europa se kreće u krivom smjeru. Beskućnici su u Strasburu pod mostovima. Ne samo u Zagrebu, u Strasburu pod mostovima. Socijalna država nije umrla, premda to govori politička elita i u Briselu i u Zagrebu. Nema više 8+8+8, nema socijalne države. Umrla nije umrla, ukrali su ju. Taj kolač koji imamo, on je tu. Takav ili malo manji nek što je bio prije dok je postojala socijalna država. Ali si je neko odrezao preveliki komad. Drugima palo. Naravno da bi izrezanje budžetskog deficita trebalo isključiti ne samo obrazovanje, nego sva ljudska prava. Obrazovanje, socijalu i zdravstvo. Ono što Europi treba je garancija za ljude. Garancija za sve ljude. Hrvatska se po pitanju klimatskih promjena do sad postavljala vrlo pasivno, sa argumentom da je Hrvatska mala država i kako trebamo slijediti preporuke Europske komisije. Mi bi kasnije u ovom, dakle u očitovanju kandidata, htjeli bi saznati kakve su njihovi stavovi s obzirom na svaki od ovih predloženih ciljeva. I druga tema koju bi htjeli načeti ovdje iz aktivističkog inventara je upravljanje prirodnim resursima. Dakle, svjedoci smo, nažalost, da se mnogim komunalnim poduzećima upravlja neodgovorno i na način koji je suprotan javnom interesu. Dakle, unatoč činjenici da su komunalna poduzeća bila u javnom režimu upravljanja, to nužno nije li podrazumijevalo uvijek upravljanje u javnom interesu. Kao odgovor na takvu situaciju, međunarodne financijske institucije i različiti lobiji često predlažu privatizaciju komunalnih poduzeća koji upravljaju prirodnim resursima, tvrdeći da će se na taj način povećati efikasnost te smanjiti korupcija. Nažalost, mnoga iskustva privatizacije komunalnih poduzeća pokazuju da se događa upravo suprotno. Hrvatski laburisti i Europska ujedinjena ljevica zalažu se za smanjenje emisije stakleničkih plinova, dakle ne za razumno povećanje. Iz jednostavnog razloga što ti resursi koje smo dobili na upravljanje, ne na korištenje, na upravljanje, su naši samo danas. Za 20 godina ti resursi mu i neće biti, ja neću biti ovdje. Mi smo to dobili, kao što reče onaj indijanski poglavica, na posudbu. I moramo to vratiti u pristojnom stanju. Jer će još neke generacije živjeti od tih resursa. Iz istog razloga protivimo se privatizaciji javnih dobara u Hrvatskoj i bilo gdje drugdje u Europi, jer su javna dobra, kao što je voda, vlasništvo svih ljudi, svih građana. Što se tiče klimatskog paketa, smatramo da je nužno da se ide daleko ambicioznije. Prema sadašnjoj niskougljičnoj strategiji Europe, dakle imamo 20 do 2020. godine, zatim 40 do 2030., 60 do 2040. i do 2050. 80% smanjenja emisija CO2. Mi smatramo da to treba ići daleko ambicioznije, ali da neće biti dovoljno raditi samo aktivno na mitigacijskoj strategiji, nego da treba ići daleko ambicioznije i prema usvajanju realnih adaptacijskih strategija, a to vidimo koliko je aktualno zbog toga što imamo konstantne ili suše ili poplave i jednostavno nećemo uspjeti se održati ukoliko nešto se neće po pitanju adaptacije napraviti. Onu površinu na kojoj bi mogli proizvoditi hranu, idemo na njoj proizvoditi električnu energiju umjesto da koristimo solar i vjetar, i protiv sam rješenja da voda bude predmet trgovine. Europska frakcija zelenih se zalaže za 35% smanjenja do 2020. godine. Mi podržavamo taj cilj, ali smo svjesni toga da ga neće baš biti jednostavno realizirati, s obzirom na činjenicu da je Hrvatska jedna od rijetkih država u Europi koja je ispunila
obaveze iz prvog kyotskog razdoblja i to ne zbog toga što je bila jako zeleno osviještena, nego zato što je došlo do kolapsa gospodarstva. Tako da treba imati na umu ukupno, ali i moramo imati daleko ambicioznije ciljeve u svakom slučaju. Evropska ljevica se i do sada zalagala za ambicioznije ciljeve po prilici na razini ovih ciljeva, ali gledajte, ključna i čarobna riječ u Europskom parlamentu je kompromis. Naravno da ćemo se zalagati za ambicioznije od ovoga, ali naravno da ćemo sklopiti kompromis na razini onog što je moguće ostvariti i sa ekonomske strane, ali jednostavno sa strane drugih interesa. Postoje različiti interesi tamo, morate ih uvažavati, kao što i ovdje postoje različiti interesi. Institucije Europske unije, a osobito parlament, moraju napraviti snažan zaokret i aktivno razvijati Europsku uniju kao politički projekt, ne samo ekonomski, temeljen na kulturi i učenju, kao odgovor na strukturne probleme koji nisu samo financijski i ekonomski, nego i politički, društveni i kulturni. Da je društveni razvitak, a ne samo ekonomski rast, on mora postati prioritet, a kulturni razvitak se pri tome mora razumjeti kao strategijska, odnosno strateška nužnost, odnosno kao što mnogi su rekli, kao četvrti stup održivog razvoja. Naravno da je ključno pitanje kud ćemo mi iz ove krize. Postoje dva puta iz krize. Jedan je reorganizacija društva na način da se u njemu može pristojno živjeti, a drugi je malo drugačiji. Drugi kaže, ajmo mi, Mađari, mi Hrvati, mi Holanđani, mi Francuzi, glave skup, idemo naći neprijatelja okriviti za to što nam se događa i onda samo čekamo Malera iz Beča sa brčićima da se pojavi i da to povede. Mislimo da je dobra inicijativa da se u sami koncept održivog razvoja kao četvrti stup na kojem počiva održivi razvoj stavi i kultura. Slažem se u svakom slučaju da kultura treba imati veći utjecaj u svakodnevnom životu i ova mi se ideja sviđa da bude četvrti stup održivog razvoja. Mislim da Europa tu puno može naučiti i od nas. Prije par dana bio sam u Umagu, bio sam tamo i na svetoj misiji koja se vodila dvojezično na hrvatskom i na talijanskom. To je jedan vrlo lijep primjer, a mi ćemo konkretno u sljedećem sazivu ići sa prijedlogom da Dubrovnik se proglasi kulturnom prijestolnicom Europe i na taj način doprinijeti da se i ono što mi imamo na jednoj europskoj razini još bolje valorizira. Ono što je stav platforme 112 sažet je naravno u tu jednu parolu zaštitimo ljude, a ne granice. I bit će nam zanimljivo vidjeti kako će se u narednom periodu parlamenta i Europske komisije razvijati ta migracijska politika, pogotovo što imamo dojam da je ona skliznula u jaku populizam. Dakle, danas se o migracijskoj politici i vanjskoj politici kao dijela kojim se pokušava doskočiti migracijskoj politici prvenstveno govori kroz populistički diskurs i jedno od mojih pitanja prema vama će biti kako ju vratiti u ozbiljan diskurs da se naprosto ne dobe jeftini bodovi oko toga kako ili što se nositi sa migrantima. Druga tema koju bi se kratko osvrnuo je vanjska politika Europske unije, koja Europska unija znamo da je danas najveći donator i uspjela je nekako obraniti tu poziciju i u kreiranju ovog novog proračuna. Nije bilo lako, ali uspjelo se uvjeriti zemlje članice da je to dobar put. No naravno postavlja se pitanje kako taj novac trošimo. I do koje mjere u stvari vanjskom politikom i intervencijom u zemljama van granica Europske unije uspijevamo ili ne uspijevamo raditi na pitanjima migracije. Govor mržnje se ne primjenjuje samo za javne osobe, nego se isto tako treba provoditi i u školama, predškolskim, školskim, srednjoškolskim i ostalim. Moramo se jako, jako oštro protiviti govoru mržnje i mislim da treba raditi na neki način i pritisak na institucije represije da učinkovito sankcioniraju oni koji koriste govor mržnje i tu posebno mislim na javne osobe zato što javne osobe imaju daleko veću odgovornost nego privatne osobe jer jako često je najbolja prevencija učinkovita i stroga represija. Tu ne treba imati nikakve milosti. Govor mržnje je opasan jer je to prvi korak u mržnji. Nakon govora slijedi i drugi korak, izvlačenje noža i što već ide. Apsolutno pozdravljamo novi zajednički europski sustav, dakle azilanata
i azila, jer svaki puta kad imamo gospodarsku krizu, to su grupe građana pojedinaca koji, dakle, ilegalnim useljenjem postaju prva meta govora mržnje i onda djelovanja. Smatramo isto tako da je potrebno uvesti takozvane službene rute za useljenje i pojačati zone takozvanog ilegalnog useljavanja, to je osobito Sredozemlje. Treba voditi politiku integracije azilanata u društvu, a ne njihove segregacije. Možemo li dane građanski odgoj, dane da ili ne? Ne. Da. Da. Naravno da. Da, svakako. Hrvatska je zanimljiva jer su gospoda Plenković i Stier na jednoj bili apsolutno za javne tribine. Ne u ovom obliku kako se predlaže u Hrvatskoj. Evropski okvir, evropski financijski okvir do 2020. ne predviđa nikakvo proširenje, a što se tiče Hrvatske demokratske zajednice, mi se zalažemo za proširenje, ali zalažemo se i za to da svaka država ispuni kriterije što se tiče proširenja. Danas sa nama imamo i žiri koji čine Sara Lalić iz Centra za mirovne studije, stručnjakinja za govor mržnje, Luko Brajlo, predsjedavajući Središnjeg odbora HND-a i član Vijeća GONG-a, te Helena Puljiz, novinarka te portala. Oni će se na kraju osvrnuti na sadržaj sučeljavanja. Posljednjih dana imali smo priliku vidjeti da su građani u ovoj situaciji velike prirodne katastrofe pokazali ogromnu solidarnost koja je prešla i državne granice, ali i etničke granice. Meni se čini da je to zapravo Hrvatska i da je to zapravo Evropska unija koju mi želimo vidjeti i u manje nesretnim okolnostima i u svakodnevnom životu. Mi kao Hrvatska moramo sačuvati javne medije. Privatne nećemo sačuvati. Privatne će ići svojim tijekom, bez, onako kako budu vlasnici i oni koji im donose novce, dakle oglašivači, kako se to govore. Međutim, u ovim trenucima treba biti svjestan vrijednosti, značaja i uloge javnih medija. Javni mediji, dakle radio, televizija, javni internet, to će biti platforme na kojemu će građani moći reći ono što ih tište, gdje će moći razviti svoju inicijativu, gdje će se moći čuti njihovo mišljenje. Ovo sučeljavanje je pokazalo sve slabosti ove kampanje i ovo sučeljavanje je potvrdilo i pokazalo jasno zašto Mirela Holy Orah rastu. Ona je jedina danas na sva pitanja odgovorila vrlo konkretno. Da sam ja novinarka danas, jedina osoba iz čijeg izlaganja ne bi mogla izvući naslov, to je gospodin Valjalo sa Kukuriku liste, a gospodin Vuljanić je pokazao da je on jedan iskusan strasburški vuk i da je jasno zašto će on i dalje, on je isto vrlo konkretan, ali ipak izbjegava odgovarati na neka pitanja. Tužno mi je bilo na kraju čuti kod gospodina Sablića da je on izričito protiv građanskog odgoja, ali ne zbog mojih političkih uvjerenja, ne zbog činjenice da je cijelo vrijeme govorio da je za to da građani participiraju u odlučivanju u EU. Pa teško da građani mogu baš sudjelovati u odlučivanju ako uopće ne znaju ni koja su im prava, građanski odgoj bi im to omogućio. Uglavnom, više treba biti konkretan sa konkretnim primjerima, sa konkretnim porukama, jer vas građani ne razumiju o čemu pričate inače. Kroz ovu godinu dana, od kad su zastupnici naši u Europskom parlamentu punopravno, mi smo imali svaki dan jedan te isti konkretan problem, a to je da je malo njih, onih, recimo kolega Picula, kolega Vuljanić i Šuica, ne znam, i Tomašić, oni su se isticali cijelo vrijeme i vrte se po medijima zato što znaju komunicirati. Ostali trebaju to naučiti i to je jako važno jer mi imamo samo 11 zastupnika gore, dakle, pod hitno poraditi na tome. I gospodine Sablić, nemojte sebi skakati u usta sa građanskim odgojom. Nemojte sebi skakati u usta. Hvala svima. Nadam se da će ove ocjene našeg žirija svi shvatiti ozbiljno i ponijeti se prema njihovim uputama kako god bilo, a nadamo se da će se u skoroj budućnosti ova naša izborna pravila pomalo i promijeniti i da će biti moguće ili ovakvo sučeljavanje ili sučeljavanje šefova ključnih stranaka vidjeti u bilo kojem od izbora i u bilo kojem od izbornih ciklusa. Hvala svima, hvala Platformi 112 i partnerima na organizaciji.